Kad to sad i od prvog sata. Sad. Još neko? Anđe. Gospodica se pošla pošetiti. Hoće se neko javiti? Mogu ja. Ne, neće se. Kant. Molim? Kant! Znači, Kant je imao velik utjecaj na romantične idealistične filozofe. On je, njegova se filozofija omašla u dva dijela, predkritičko i kritičko razdoblje. Znači, u predkritičkom razdoblju on se bavi materialističkim tumačenjem svijeta. Svi teorije nastanka sve mi razine dijelu opća koji se prirode teorija neba. Dakle, on je dakle, predvidio postojanje planeta Uran i napisao dakle, dijelo opće fenomenologije duha. Ma nije Kant napisao fenomenologiju duha, već Hegel! To ti je tri. Hoće se još neko javiti? A, znači ću ja. Kovačević. Ontologija. Ontologija je, znači ona govori o biću, biti i bitku, znači bitak je sve što jest, a je, a bitak znači filozof... A ko je to Kovačević? Ja. Kaš ti je to Ar? Mogu idući ti ja. Možda sam etiča, možeš ti osu. Hoće se još neko javiti? Nemoj da mi se sad neko javi kad se odjavi. Mehi! Nisam
tumačila makroregionalna područja. Znači, tumačit ću danas makroregionalna područja. Što se tiče makroregionalnih područja, dojak! Turn off! Sljedeći sad pet kandidata, ne zanima me. Izvolite se javiti ili ću prosit. Ja sam ušao, Brađan. Molim tišinu. Danas ću malo pitati vokabular. Ponovit ću ti riječi. Perić. Dobar raznježiti se. Prijatelj. Perić, to ti je jedan. Kaj pat, reći mi načekuća indikati perfekta pašta. Kaj pat, sjeći pita kad odim s vrata, ono što pitat nasupke. A šta ćemo raditi? Napišite si, nota bene, nota bene! Što se tiče mahu regionalnih područja i I'm sorry.